dolazi Danko Krznarić. Danko ima 12,5 godina, kaže da ne voli puno pričati, ali ipak jako voli jednu grupu. Ko je to? Prljavo kazalište. Voli Prljavo kazalište, ali večeras nam neće pjevati ništa od Prljavog kazališta, nego što će to biti? Biće od 2000 godine Stari moj. Dakle, Stari moj i Danko Krznarić. Thank you.
i moramo zaista priznati da su nam djeca talentirana. A tako i ne bi, jer u Virovitici već negdje 100 ljeta postoji glazbena škola. Mnogi od njih upravo pohađaju neki od 6 razreda glazbene škole. Tamo, eto, uče i osnove glazbenoga, čine svoje prve korake, možda danas sutra prema estradi. A sada...